Drugi sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 18 do 19 sati. Isus se oprašta od svoje presvete majke i kreće prema dvorani posljednje večere. Priprava na razmatranje. Gospodine moj Isuse Kriste, prostrta pred Tobom, ponizno molim Tvoje premilostivo srce da me uvede u bolno razmatranje 24 sata Tvoje muke, u kojima si iz ljubavi prema nama toliko pretrpio na svome klanja dostojnu tijelu i u svojoj presvetoj duši, sve do smrti na križu. Pomozi mi i daj mi milost i ljubav, da duboko suosjećam s Tvojim bolnim patnjama i da ih razumijem dok budem razmatrala drugi sat Tvoje muke od 18 do 19 sati. A za one sate Tvoje muke koje sada ne mogu razmatrati, prikazujem Ti volju da to činim u svim satima tijekom kojih sam prisiljena posvetiti se svojim dužnostima ili spavati. Milosrdni Gospodine, primi ovu moju nakanu koju Ti iz ljubavi prikazujem i daj da ona bude na dobrobit meni i svim dušama, kao da sam stvarno i sveto ispunila ono što sam toliko željela učiniti. Zato Ti zahvaljujem, moj Isuse, što me po molitvi pozivaš da se sjedinim s Tobom. I u želji da Ti što više ugodim, uzimam Tvoje misli, Tvoj jezik, Tvoje srce i tako želim moliti sjedinjujući se potpuno s Tvojom svetom voljom i svojom ljubavi. I dok širim ruke da Te zagrlim, polažem glavu na Tvoje srce i započinjem zazivajući pomoć Tvoje presvete majke i svog anđela čuvara. Smolit ćemo Zdravo Mariju, presvetoj djevici. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Izmolit ćemo slava Ocu, svetom anđelu čuvaru. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. I na koncu ćemo izmoliti pokoj vječni za sve te duše u čistilištu, posebno za one koje moraju ispaštati sve do kraja svijeta, za koje se također namjenjuju ove moćne molitve i mogući oprosti. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svijetila njima, počivali u miru Božjem. Amen. Moj ljubljeni Isuse, dok zajedno s Tobom uzimam dio Tvojih boli i boli ožalošćene majke, vidim kako odlučuješ poći onamo kamo Te zove očeva volja. Ljubav između sina i majke toliko je golema da ste nerazdvojni, pa Ti ostaješ u majčinu srcu, a kraljica i slatka majka u Tvome, i bilo bi vam nemoguće razdvojiti se. A zatim, nakon što ste jedno drugo blagoslovili, Ti joj daješ posljednji poljubac kako bi je ojačao u ljutim bolima koje već počinje osjećati. Izgovaraš posljednji s Bogom i odlaziš. A tvoje blijedo lice, tvoje drhtave usne, tvoj prigušeni glas koji kao da će zaplakati dok joj izgovaraš s Bogom, sve mi to govori koliko je ljubiš i koliko trpiš zato što je ostavljaš. Ali da biste ispunili očevu volju, vaša su srca spojena u jedno. Svemu se podlažu kako biste dali zadovoljštinu za one koji ne znaju pobijediti ljubav prema rodbini i prijateljima, veze i privrženosti, i koji se ne brinu kako će ispuniti volju Božju i uzvratiti na stupanj svetosti na koji ih Bog poziva. Koliku ti bol te duše zadaju zato što ne žele u srce primiti ljubav koju im ti želiš dati, nego se zadovoljavaju ljubavlju stvorenja. Ljubavi moja najveća, dok zajedno s Tobom dajem zadovoljštinu. Dopusti mi da ostanem s Tvojom majkom, da je tješim i podupirom dok Ti odlaziš. Zatim ću ubrzati korake da Te dostignem, ali jako mi je bolno gledati kako moja tjeskobna majka drhti, a dok sinu izgovara s Bogom, od silne boli ostaje njema i ne može izgovoriti tu riječ. I samo što ne padne u nesvijest, i u svojoj nesvjestici iz ljubavi govori: Sine moj, blagoslovljam Te,
kojeg li gorkog razdvajanja, okrutnijeg od svake smrti. I od boli više ne može govoriti, pa ostaje njema. Neutješna kraljice, dopusti mi da te pridržim, da ti obrišem suze i da suosjećam s tobom u tvojoj gorkoj boli. Majko moja, ja tebe neću ostaviti samu, a ti mene uzmi sa sobom. Pouči me što mi je činiti u ovome razdoblju tako bolnom za tebe i za Isusa. Pouči me kako ga moram braniti, kako nadoknađivati i tješiti ga i moram li izložiti svoj život da obranim njegov. Ne, neću se maknuti ispod tvog plašta. Na tvoj ću znak poletjeti k Isusu i odnijeti mu tvoju ljubav, tvoje osjećaje, tvoje poljupce, zajedno s mojima. I stavit ću ih na svaku ranu, na svaku kap njegove krvi, na svaku patnju i pogrdu, kako bi u svakoj muci, kada osjeti poljupce i ljubav svoje majke, našao olakšanje. Zatim ću se vratiti pod tvoj plašt i donijeti ti njegove poljupce za utjehu tvome probodenome srcu. Majko moja, srce mi lupa, želim ići Isusu. Dok ljubim tvoje majčinske ruke, ti me blagoslovi kao što si blagoslovila Isusa i dopusti mi da idem k njemu. Moj slatki Isuse, ljubav mi pokazuje tvoje stope i sustižem te dok prolaziš putovima Jeruzalema sa svojim ljubljenim učenicima. Gledam te i vidim da si još uvijek blijed. Čujem tvoj glas. Da, tužan je, toliko tužan da slama srce tvojim učenicima, koji su zbog toga uznemireni. I govoriš, posljednji put prolazim sam ovim putovima. Sutra ću njima prolaziti vezan, razvlačen između 1000 pogrda. I dok pokazuješ mjesta gdje ćeš najviše biti izrugan i rastrgan, dodaješ, moj život ovdje dolje na zalasku, kao što je na zalasku sunce. I sutra u ovaj sat me više neće biti. Ali kao i sunce, uskrsnut ću 3. dan. Na tvoje riječi apostoli su se ražalostili i zanijemili. Ne znaju što bi odgovorili. A ti dodaješ, hrabro, ne žalostite se. Ja vas neću ostaviti. Bit ću uvijek s vama. Ali je potrebno da umrem za dobro svih vas. Tako govoriš i ganut, drhtavim glasom i dalje ih poučavaš. I prije nego li ćeš se zatvoriti u cenaku, gledaš sunce kako zalazi. Vidiš da je tvoj život na zalasku. Prikazuješ svoje korake za one koji su na zalasku života i daješ im milost da njihov život završi u tebi. Nadoknađujući za one koje se, unatoč mukama i razočarenjima života, opiru predaji tebi. Zatim iznova gledaš Jeruzalem, središte tvojih čudesa i ljubavi tvog srca, kako ti za uzvrat priprema križ i oštri čavle da počini bogoubojstvo. I drhtiš, srce ti se slama i oplakuješ njegovo uništenje. Time nadoknađuješ za mnoge tebi posvećene duše, koje si golemom ljubavi nastojao oblikovati kao remek dijela svoje ljubavi, a one nezahvalne nisu uzvratile na tvoju ljubav i tako su ti prouzročile pregorke patnje. Želim zajedno s tobom nadoknađivati kako bih ublažila razdiranje tvog srca. Ali vidim kako si zaprepašten od pogleda na Jeruzalem, kako se okrećeš i ulaziš u cenaku. Ljubavi moja, privini me na svoje srce, da tvoje gorčine postanu moje i da ih prikažem zajedno s tobom. Milostivo pogledaj na moju dušu, izlij u nju svoju ljubav i blagoslovi me. Razmišljanja i odluke. Isus se spremno odvaja od svoje majke, iako se njegovo nježno srce zbog toga razdire. Jesmo li se mi spremni žrtvovati da bismo ispunili Božje planove i najopravdanije i najsvetije osjećaje? Ispitajmo se posebno u slučajevima kada ne osjećamo božansku prisutnost ni osjetnu pobožnost. Posljednje korake Isus nije učinio uzalud, nego je u njima proslavljao Oca i tražio spasenje duša. Mi u svoje korake moramo staviti iste one nakane koje je imao Isus, to jest žrtvovati se na Očevu slavu i dobro duša.
Moramo istodobno zamišljati kako svoje korake stavljamo u Isusove korake i kao što ih Isus nije činio uzalud, nego je u njima skupio korake svih stvorenja, dajući tako naknadu, ispravljajući sve zle korake, kako bi Ocu dao dužnu slavu i svim stvorenjima omogućio da svoje zle korake uprave putovima dobra. Tako ćemo činiti i mi. Stavljat ćemo svoje korake u korake Isusa Krista, s njegovim nakanama. Prolazimo li čedno ulicama, sabrani, tako da budemo primjer drugima? Dok je ožalošćeni Isus prolazio, svako je malo upućivao pokoju riječ svojim apostolima, kojima je govorio o svojoj skoroj muci. O čemu mi govorimo kada razgovaramo? Kada nam se pruži prilika, nastojimo li u razgovorima govoriti o muci božanskog otkupitelja? Kada je ljubljeni Isus vidio kako su apostoli ožalošćeni i obeshrabreni, nastojao ih je utješiti. Nastojimo li i mi u svojim razgovorima utješiti Isusa? Nastojimo li da naši razgovori budu po volji Božjoj kako bismo na druge prenosili duha Isusa Krista? Isus ide prema dvorani posljednje večere. Sve svoje misli, osjećaje, otkucaje srca, molitve, djela, hranu, posao, svaki svoj čin, baš sve moramo staviti u Isusovo srce. Budemo li tako činili, naša će djela poprimiti božansku sposobnost. A budući da je teško stalno se pridržavati takvog božanskog djelovanja, zato što duša teško može neprekidno sjedinjavati svoje čine s Isusom, dostatno je da u zamjenu prikaže svoju dobru volju. I Isus to vrlo rado prima, jer će duša tako biti budna straža svake njegove misli, svake riječi, svakog otkucaja. Te će čine Isus staviti kao vijenac u sebe i oko sebe i gledat će ih s golemom ljubavi kao plod dobre volje svog stvorenja. Kada zatim duša, sjedinjujući se s Isusom, svoja neposredna djela doista učini s Isusom, Isus se osjeća tako privučeno te duše da čini ono što ona čini i njezino djelovanje preobražava u božanske čine. Sve je to djelo dobrote Božje, koja sve prima i sve nagrađuje, i najmanji čin u volji Božjoj, kako duša ni u čemu ne bi bila iznevjerena. Živote moj i sve moje, neka tvoji koraci upravljaju mojim koracima, i dok koračajući gazim po zemlji, daj da moje misli budu u nebu. Prikazanje i zahvala. Premili moj Isuse, ti si me pozvao da u ovome satu tvoje muke budem s tobom, i ja sam se odazvala. Učinilo mi se da te čujem kako tjeskobno i žalosno moliš i prikazuješ zadovoljštinu, i kako ganuta i dirljiva glasa moliš i vapiš za spasenjem duša. Nastojala sam te slijediti u svemu, i sada, budući da te moram ostaviti zbog svojih uobičajenih obveza, osjećam dužnost reći ti hvala i budi blagoslovljen. Da, Isuse, 1000 puta ponavljam hvala ti i blagoslivljam te za sve što si učinio i pretrpio za mene i za sve nas. Hvala ti i blagoslivljam te za svaku kap krvi i svaku suzu koju si prolio, za svaki uzdah, za svaki otkucaj srca, za svaki korak, za svaku riječ i pogled, gorčinu i uvredu koju si podnio. Na sve što si učinio, na svaki tvoj čin, moj Isuse, želim staviti jedan moj hvala ti i jedan blagoslivljam te. Isuse, daj da iz cijelog mog bića neprekidno izvire rijeka hvale i blagoslova, kako bih na sebe i na sve privukla rijeku tvojih blagoslova i zahvala. Molim te, Isuse, privini me svome srcu i svojim presvetim rukama na svaku poru mog bića stavi svoj blagoslivljam te i daj da iz mene ne izlazi drugo doli trajni hvalospjev ljubavi prema tebi. Zato želim ostati u tebi i slijediti te u svemu što budeš činio. Što više, ti ćeš sam sve činiti u meni. Sada ostavljam svoje misli u tebi da te brane od tvojih neprijatelja. Darujem ti svoj dah da ti bude pratnje i društvo. Darujem ti otkucaj svog srca da ti kažem ljubim te. I tako ti nadoknadim svu ljubav koju ti ne daju druga stvorenja. Prikazujem ti kapi moje krvi kao zadovoljštinu i da ti povratim slavu i čast koje ti uskraćuju tvoji neprijatelji svojim uvredama, pljuvačkama i pljuskama.
Prikazuje mi cijelo svoje biće da ti bude zaštita. Slatka moja ljubavi, iako se moram vratiti svojim dužnostima, ostajem u tvome srcu. Samo se bojim da iz njega ne iziđem, ali ti ćeš me čuvati u sebi, zar ne? Naši će se otkucaj sjediniti i stopiti u jedno, pa ćeš mi tako dati život, ljubav, usko i neraskidivo jedinstvo sa sobom. Moj Isuse, ako opaziš da se udaljujem od tebe, neka se otkucaji tvoga srca ubrzaju u mome srcu. Tvoje ruke neka me jače privinu tvome srcu. Tvoje oči neka me pogledaju prostrijele kao munja, tako da se čim te osjetim, predam sjedinjenju s tobom. Isuse moj, daj mi poljubac božanske ljubavi, zagrli me i blagoslovi, a ja cijelivam tvoje preslatko srce i ostajem u tebi. Blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na nas i ostao vazda. Amen.